Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u još jednoj emisiji Vukovarski mozaik. Kao i svakoga četvrtka, za vas donosimo sve teme, priče i aktualnosti iz grada na Dunavu. Stoga, ostanite s nama. Borba protiv koronavirusa ponovno je, nažalost, aktualna i na području Vukovarsko-srijemske županije. Zaražene su i dvije medicinske sestre iz Nacionalne memorijalne bolnice u Vukovaru, a 37 zaposlenika bolnice je u samoizolaciji. No bolnica unatoč svemu radi normalno, istaknula je ravnateljica Vesna Bosanac. Više u prilogu. Prema riječima ravnateljice Bosanac, zaražene sestre nisu znale da su pozitivne i obavljale su redovno svoj posao. Zbog respirativnih simptoma najprije se požalila jedna medicinska sestra Vukovarske bolnice od koje je odmah uzet bris. Nakon dva dana javila se i druga sestra. Nisu, mislim, one se ni skupa zarazile, ali su se zarazile van bolnice. Vjerojatno u okruženju jer virus cirkulira. Promptno se reagiralo kako bi se doznali svi kontakti i kako bi bili stavljeni u samoizolaciju. Doktorica Bosanac ističe kako su odmah prišli reorganizaciji bolnice s ciljem da se posao nastavi obavljati i dalje normalno. To je ustvrdila je Bosančeva bilo dosta teško i zahtjevno, posebice kada je riječ o operativnim zahvatima, jer je dio djelatnika s jedinice intenzivnog liječenja morao u samoizolaciju. Tako da smo onda se dogovorili da ćemo operativni program suglasno sa općom županijskom bolnicom Vinkovci i KBC-om Osijek nakon stabilizacije pacijenta slati u nama susjedne bolnice i da ćemo napraviti raspored rada tako da uvijek postoje dežurni i liječnici medicinske sestre, ali da ćemo prema potrebi liječenja ih usmjeravati dalje. U samoizolaciji je 37 zaposlenika Vukovarske bolnice. Tri liječnika imamo u samoizolaciji, 24 medicinske sestre i 8 nemedicinskih djelatnika, znači spremačice. Onda imamo jednu administratoricu koja se isto je bila u kontaktu negdje van bolnice. To su sve osobe koje su u samoizolaciji i koje ne mogu raditi. Prema uputama i epidemiološkim mjerama, svi pacijenti koji dolaze u bolnicu prolaze kroz trijažne ambulante. Organizirane su čak dvije. Tu daju epidemiološke podatke. Da li su bolesni, da li su bili u kontaktu sa nekom zaraženom osobom, da su doputovali iz nekih drugih zemalja i mjeri se temperatura. Nakon toga se pacijente usmjerava u polikliničke ambulante ili bolnički dio, zavisno gdje trebaju. Preko 900 pacijenata dnevno prođe kroz njih. Tako da bolnica i dalje normalno radi. Osim, kažem, ovog operativnog programa koji sad jedino možemo u hitnoj situaciji ako nešto mora napraviti, a drugu usmjeravamo u Vinkovce ili Osijek. No, unatoč svemu, na nekim odjelima je i dalje živo. Porođaja u Vukovarskoj bolnici trenutno Ima. Jučer smo imali rođenje jedne bebe i tako da radimo normalno. Ali uz veliki oprez i odgovornost i uz praćenje novonastale situacije. I vjerujem da ćemo već od sljedećeg ponedjeljka početi normalno raditi. Ugrožena realizacija projekta Vukovar Tower u vrijednosti 185 milijuna kuna. Tako je nazvana održana medijska konferencija ispred derutnog hotela Dunav, koju je sazvalo čelništvo grada Vukovara kako bi javnost izvijestili o problemima u provedbi ovog projekta, koje im po riječima zamjenika vukovarskog gradonačelnika Marijana Pavličeka uzrokuje Ministarstvo kulture. Pavliček je na koncu konferencije ustvrdio da iza svega zapravo stoji politika.
Nastavlja se saga oko vukovarskog hotela Dunav, na čijem je mjestu prema planu vukovarskih gradskih vlasti do 2023. godine trebao stasati velebni hotel s 4 zvjezdice na 36 katova. Potvrda toga bilo je potpisivanje ugovora o kupoprodaji s predstavnikom investitora Džekom Đorđićem u svibnju 2019. Potencijalni investitori koji su se pokazali kao vrlo ozbiljni investitori poslali su pismo namjere, radi se o tvrtci Imo Invest Partner iz Švicarske, koja inače se bavi hotelskim biznisom, ugostiteljstvom, koja u svom vlasništvu ima jedan renomirani hotelski lanac, koja ima nekoliko poslovno-stambenih zgrada u svom vlasništvu, 100-tinjak stambenih jedinica u samoj Švicarskoj. I sukladno tome, Gradsko vijeće grada Vukovara raspisalo je natječaj na koji je pristigla samo jedna ponuda za prodaju ove nekretnine. Te 4. svibnja 2019. godine potpisan ugovor o kupoprodaji nekadašnje zgrade hotela Dunav, gdje je tvrtka Imo Invest Partner Vukovar, tvrtka kćer Imo Invest Partnera iz Švicarske, bila jedini ponuditelj i ponudila 11 milijuna i 300 tisuća kuna gradu Vukovaru. Nakon sklopljenog ugovora, odmah je 10% kupoprodajne vrijednosti nekretnine prebačeno na račun grada Vukovara, a grad Vukovar je sukladno, znači, idejnom rješenju ponuditelja trebao izmijeniti prostorno-plansku dokumentaciju. Naime, postojeća zgrada, ova iza mene, trebala se srušiti, trebao se izgraditi novi hotelski kompleks do 200 metara visine sa maksimalno 36 katova. Grad Vukovar je, podsjetimo, postao vlasnik hotela koji u funkciji nije već 10 godina u siječnju 2018. kupivši ga od tvrtke Eurko za 10 milijuna 360 tisuća kuna, nakon čega su uspjeli naći i spomenute investitore te se krenulo s izradom predmetnog prostornog plana i urbanističkog plana uređenja središta grada. Zatražili smo mišljenje javnopravnih tijela. 17 javnopravnih tijela nije imalo nikakvu primjedbu što se tiče željene izmjene prostorno-planske dokumentacije. Jedino je Ministarstvo kulture, odnosno konzervatorski odjel u Vukovaru, imalo primjedbu. Naime, cjelokupna ova površina na kojoj se nalazimo, od vodotornja pa sve do luke Vukovar, nalazi se unutar jedne kulturno-povijesne cjeline. Dok sama zgrada koja se nalazi iza mene nema svojstvo kulturnog dobra. Nakon dopisa nadležnih i uputa o održanju mjera zaštite kulturnih dobara krenuli su sastanci između predstavnika grada i predstavnika Ministarstva kulture, na kojima je, kaže Pavliček, postalo očito da bi se investiciji vrijednoj 185 milijuna kuna mogli ispriječiti problemi. Na kojima su bili sami investitori, gdje su pojedini savjetnici ministrice Obuljen bili izuzetno vulgarni u tim sastancima, kao da predstavljaju seosku krčmu, a ne Ministarstvo kulture. Gdje je nama bilo stvarno neugodno kako se pojedinci ponašaju, predstavljaju Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i koju poruku šalju samim investitorima. Gdje su u startu rekli da se ova zgrada ne uklapa, to jest idejno rješenje u postojeću vizuru grada Vukovara, a očigledno se uklapa ruševina koja se trenutno nalazi iza nas. Koja je prvo što vide turisti koji dolaze s kruzera, ogorčen je Pavliček. Mjesto dolaska brojnih turista i možemo reći i danas vrata Vukovara, posebno sa dunavske strane, jer upravo ovdje pristižu turisti na kruzerima kojih je do prošle godine bilo preko 30 tisuća. I kao grad i gradska uprava dali smo si stvarno maksimalan trud da damo sve od sebe da ova zgrada izmijeni svoj dosadašnji izgled, da je vratimo onaj sjaj koji je nekad imala, a time je i izmijenimo cijelu vizuru centra grada Vukovara. Problemom oko konačnog uređenja ovog dijela središta grada i pretvaranja derutnog hotela Dunavu u velebno moderno zdanje bio je upoznat i predsjednik vlade, napominje Pavliček. I početkom prosinca 2019. godine je ovdje u Vukovaru sa 6 ministara i sa investitorima održan je jedan sastanak gdje je premijer Plenković upoznat sa svime i rekao da ćemo do kraja godine dobiti odgovor od Ministarstva kulture, bio on pozitivan ili negativan. Odgovor naravno da nije došao, no međutim došlo do sastanka sa ministricom Obuljen Koržinek te još 3 predstavnika Ministarstva kulture sa predstavnicima grada Vukovara na čelu sa gradonačelnikom, zamjenicima gradonačelnika i pročelnicom, gdje je po izričitoj, znači, uputi ministrice kulture grad Vukovar trebao izmijeniti konzervatorsku podlogu. Da bi nakon toga, kako je sama ministrica rekla, ministarstvo dalo suglasnost za predmetnu izmjenu prostorno-planske dokumentacije.
Grad Vukovar je potom osigurao izradu izmijenjene konzervatorske podloge i u ožujku uputio dopis konzervatorskom odjelu. U svibnju stiže odgovor u kojem traže dodatne izmjene. Napravljeno je i to i ponovno poslan zahtjev i dopis konzervatorskom odjelu. A nakon slanja izmjena dva puta, suglasnosti i odgovora i dalje nema. A ne stignuli do 5. rujna, sve pada u vodu i kreće iz početka. Bez znači suglasnosti Ministarstva kulture, odnosno konzervatorskog odjela ovdje u Vukovaru, mi ne možemo ići u daljnju izmjenu prostorno-planske dokumentacije, odnosno omogućiti investitorima izgradnju planirane investicije. Ono što je jako bitno ovdje napomenuti, ukoliko znači do 5. rujna, kada smo pokrenuli odluku o izmjeni urbanističkog plana 2018. godine, znači u roku od 2 godine, ukoliko ne bude došlo do javne rasprave, cjelokupni postupak mora ići iz samog početka, znači ponovo moramo zatražiti mišljenje svih javnopravnih tijela i tako dalje. 2 godine grad Vukovar se nateže sa predstavnicima Ministarstva kulture, od savjetnika ministrice pa nadalje, koji iz samo njima znanih razloga ne žele dati suglasnost na izmjenu prostorno-planske dokumentacije i time onemogućuju najveću investiciju privatnog sektora u gradu Vukovar nakon Domovinskog rata u vrijednosti od preko 180 milijuna kuna, koliko je bilo predviđeno, i time stopiraju daljnji razvoj grada Vukovara. Uz obrazloženje, laički rečeno, da se nova zgrada te visine ne uklapa u vizuru grada Vukovara. A ova ruševina koja se nalazi u samom centru grada se očigledno uklapa. Pa ovim putem evo pozivam i ministricu i sve i predstavnicu konzervatorskog odjela ovdje u Vukovaru, dođu ovdje pa nek žive u Vukovaru pokraj ovakve ruševine, pa će ih pitati za mjesec dva što misle o tome. Znači, ovo je najbolji dokaz aktualne državne vlasti i njenog odnosa prema gradu heroju, gdje je grad Vukovar uspio znači pronaći potencijalnog investitora, ozbiljnu tvrtku koja želi investirati u grad Vukovar, dovesti poznati hotelski lanac, a državna vlast, odnosno Ministarstvo kulture, to onemogućuje. I koju poruku šaljemo svim ostalim potencijalnim investitorima koji žele doći ne samo u grad Vukovar, nego u Republiku Hrvatsku? Gradske vlasti uvjerene su da iza svega stoji politika, a ne struka. Mišljam sam da ovo je definitivno pitanje politike, znači, jer nam nitko ne može objasniti, znači, pa čak ni struke, da zgrada koja ne je zaštićeno kulturno povijesno dobro ne može biti uklonjena i ne može se izgraditi nova zgrada, znači, na ovoj parceli, jer je to subjektivno mišljenje konzervatorskog odjela Ministarstva kulture ovdje u gradu Vukovaru, a bez njihovog odobrenja, znači, mi ne možemo ništa raditi. Ovo je definitivno političko pitanje i žalosno je da sam premijer koji je upoznat bio s tim nije apsolutno ništa napravio po ovom pitanju kako bi se ovo pitanje riješilo. Ponašanje predstavnika Ministarstva kulture Pavliček je nazvao sramotnim, a ovu situaciju pravom slikom stanja administracije u Hrvatskoj. No grad Vukovar od projekta ne odustaje kao niti investitori. Ipak, s obzirom na trenutno stanje vrata Vukovara s dunavske strane, nekadašnji biser grada i nekad omiljeno kupljalište Vukovaraca, još će očito pričekati neke bolje dane. Po Pavličekovom uvjerenju moglo bi to biti uskoro, kad na čelo prozvanog ministarstva dođu novi ljudi. Jedan od legendarnih vukovarskih branitelja koji je uz Blagu Zadru postao zaštitno lice bitke za Vukovar i Domovinskog rata svakako je Marko Babić. Sam je uništio 14 neprijateljskih tenkova. Životnu bitku Marko Babić izgubio je 5. srpnja 2007. godine u Zagrebu. Umro je od posljedica moždanog udara u 42. godini života. Vukovarskoj legendi, njegovi suborci i brojna izaslanstva i ove godine odala su počast i na njegovom posljednjem počivalištu položili su vijence i upalili svijeće. Marko Babić jedan je od onih Vukovaraca o čijoj su hrabrosti ispisane stranice bitke za Vukovar. Organizirao je obranu na Trpinskoj cesti i predstavljao noćnu moru za nadiruće tenkove agresorske JNA. Uništio ih je sam 14. O njegovim ratnim događanjima i uništavanju tenkova mislim da je već svima sve poznato. Jedan veliki čovjek, a u stvari jedan običan mali čovjek kao i svi drugi koji su bili u to vrijeme.
i koji su uzeli sudbinu svoga grada u svoje ruke, shvativši da ga moraju braniti od neprijatelja. Marko se u obranu grada heroja priključio u travnju 1991. godine, vrativši se iz Švicarske. Shvatio i sam valjda u tome trenutku da moramo svi stati na branik i da probamo obraniti to nekako ako ikako moguće. Iako kad danas pogledamo na oružanje koje smo imali, mislim da smo bili posljednji optimisti uopće pomišljati da možeš nešto sa time što imaš. Bio je zamjenik zapovjednika 3. bojne 204. Vukovarske brigade i zamjenik legendarnog zapovjednika Blage Zadre. Nakon njegove pogibije preuzima dužnost zapovjedanja. Iz Vukovara je izašao u proboju, a životnu bitku izgubio je od posljedica moždanog udara u 42. godini života. Nažalost, napustio nas je prerano, kamo sreće da je i on, a i mnogi drugi danas još na životu. Mislim da bi situacija bila drugačija, jer oni su bar bili voljni u svakom trenutku da kažu i da ukazuju na nekakve nepravilnosti. Nažalost, dobri ljudi nas napuštaju, a mi ostali moramo da se borimo i da probamo nekako promijeniti neke stvari, da budu i oni i on i Blago i svi ovdje koji leže na groblju donekle zadovoljni sa situacijom u državi. Nakon okupacije Vukovara, Marko Babić u redovima 204. i 5. gardijske brigade bio je aktivan na svim bojištima, sve do oslobođenja Hrvatske. Hrvatsku vojsku napustio je 1997. godine s činom pukovnika. Opet treba ponoviti da je u Domovinski rat ušao srcem, da čak nije htio uzeti ni prava koja je imao kao hrvatski branitelj, nego je dapače nastavio raditi na tom tragu svojih vrijednosti i ideala koji su očito bile važnije od bilo čega drugoga i samim tim načinom života, svojim primjerom nas je sve skupa zadužio i iz toga razloga vjerojatno svake godine ovoliki broj ljudi dođe iz cijele Hrvatske odati zapravo počast istinskom heroju Domovinskog rata. Ne znam šta bi vam rekla, iskreno rečeno. Ponos je, tuga je, sjeta, ali razočaranje jer nisam naša roditelje. Ja još uvijek tražim roditelje. Tu negdje po ovim šumama, livadama, razne priče kruže, prebacivali su ih više puta. Zajedno s 15 sugrađana odvedeni su i ubijeni u Boboti, selu na domak Vukovara. Na svog brata Marka, Kata je ponosna, a taj ponos još je veći kada čuje priče o njemu. Kad čujem ljude koji pričaju o Margu, nemaju pojma da sam ja sestra. I onda ja pustim da ljudi ispričaju svoje i onda kažem, ali ja sam njegova sestra. Kaže, kako sestra? Pa eto, rođena sestra u Toplicama. Onda mi je drago jer ima i lijepi priča. Ostalo je nešto iza njega i zato sam jako ponosna. U suradnji s Eduardom Dominikom Galićem, Marko Babić osmislio je i organizirao snimanje dokumentarnog serijala Heroji Vukovara. Nažalost, preminuo je i nije dočekao prikazivanje serijala. Pokopan je uz zapovjednika i prijatelja Blagu Zadru na memorijalnom groblju hrvatskih branitelja u Vukovaru. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava uručio je na gradskoj tržnici Vukovar certifikate proizvod hrvatskog seljaka poljoprivrednim proizvođačima. Naime, grad Vukovar ponovno se uključio u provedbu ovog projekta, te je povjerenstvo za nadzor i dodjelu oznake proizvodi hrvatskog seljaka koji čine predstavnici gradske tržnice Vukovara, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, te savjetodavne službe posjetilo 28 poljoprivrednih proizvođača koji su podnijeli zahtjeve za certificiranje. Organizaciju certificiranja i dodjele oznake kojom se jamči porijeklo proizvoda zajedno provode Udruga hrvatskih tržnica, savjetodavna služba te predstavnici Udruga proizvođača kao i lokalne samouprave i regionalne uprave, a projektom je obuhvaćeno 16 gradova i više od 600 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava.
Tržni dan na Vukovarskoj tržnici, koja je prebogata ponudom domaćih proizvoda s obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Sezona je kukuruza, šećerca, paprike, krastavaca, rajčice, luka, zeleni i slatkog voća, koje je rodilo unatoč proljetnom razu. Potražnja za svim navedenim je i više nego dobra. Stanojka iz Zeljmaša već godinama dolaze tržiti na Vukovarsku tržnicu. Kupcima ponudi sve što proizvede na svom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu. Proizvodim voće, povrće, imam voće za preradu, odnosno borovnicu, posadila sam, imam aroniju, to je za preradu, i jabuke, naravno, za preradu, što ne ode, uglavnom proizvodim i jabučni ocet, a i sok. Budući da je provjereni poljoprivredni proizvođač koji trži u Vukovaru, uručen joj je certifikat proizvodi hrvatskog seljaka. Svi znaju da je to moje, da ne prekupljujem, da proizvodim. Upoznali su se, jedno 20 godina sam ja ovdje i dosta su me upoznali. Grad Vukovar se i ove godine uključio u provedbu ovoga projekta. Povjerenstvo za nadzor i dodjelu oznake proizvodi hrvatskog seljaka, kojeg čine predstavnici Gradske tržnice Vukovar, Agencije za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, te savjetodavne službe, posjetilo je 28 OPG-a koji su podnijeli zahtjev za certificiranje. Povjerenstvo je bilo i na OPG-u Željka Ljikara iz Mikluševaca, koji se više od 20 godina bavi proizvodnjom povrća. Uglavnom je to proizvodnja u zatvorenom prostoru, ali u zadnje vrijeme imamo i dosta kupusnjača na otvorenom, oko 5000 kvadrata plastenika, oko 1500 kvadrata je sa grijanjem, zato uspijevamo rajčicu i papriku proizvesti već početkom 6. nekad i 20. svibnja, bude ako budu dobra proljeća. Što vam konkretno znači certifikat kao takav? Pa znači to da smo prepoznati kao proizvođač, ljudi prepoznaju našu kvalitetu i mogu reći da se stvarno to jedno od drugog se, kako bih rekao, probijamo se na ovom tržištu. Jeste da je ljudi sve manje, ali naša proizvodnja je već recimo 20 godina ista i uspijevamo nekad prodati. Bude nekad možda malo i teže, jer od vremenskih uvjeta zna biti da onda se, recimo, rajčica kad bude toplo, onda pa u 2 tjedna imate neki priliv malo veći proizvoda i zna biti možda malo problem za prodati, ali recimo evo, prepoznati smo, lakše se za to prodaje. Certificiranje i dodjelu oznake kojom se jamči porijeklo proizvoda zajedno provode Udruga hrvatskih tržnica, savjetodavna služba te predstavnici Udruga proizvođača kao i lokalne i regionalne samouprave. Projektom je na razini Hrvatske obuhvaćeno 16 gradova i 600 obiteljskih gospodarstava. Gradska tržnica Vukovar kao članica Udruga hrvatskih tržnica već 3. godinu, odnosno kako smo napravili ovu novu tržnicu, dodjeljuje proizvođačima certifikat proizvodi hrvatskog seljaka, koji je zapravo certifikat Udruge hrvatskih proizvođača. I imamo nekako stabilan broj certificiranih proizvođača od 1. godine. Ove godine smo dodijelili 28, ne znam, 1. godine recimo je bilo 25 proizvođača, prošle godine je bilo 30, ove godine 28. Domaće je domaće, istog razloga smo ovdje, rekao je vukovarski gradonačelnik Ivan Penava prilikom dodjele certifikata proizvođačima. Poznato porijeklo, poznati ljudi, najzdraviji, najkvalitetniji proizvodi, sezonski proizvodi. S druge strane, tu smo i kako bi naravno promovirali s ove marketinške strane obiteljska poljoprivredna gospodarstva, ljude koji predano rade, žive od zemlje, trude se, često ovise o vremenskim prigodama, o sezonama, kakav će biti urod, nakon što proizvedu moraju doći vamo pa cijeli dan biti ovdje to prodati za cijene koje su takve kakve jesu. Znamo svi i da sa populacijom kako u Vukovaru, tako i u okolnim mjestima, nažalost, ne stojimo onako kako bi mi htjeli. Cilj je kupce vratiti na tržnicu, jamčiti podrijetlo proizvoda, a certificiranim proizvođačima olakšati plasman proizvoda i zaštititi ih od nelojalne konkurencije. Da ljude uputimo na tržnicu, u obiteljska poljoprivredna gospodarstva, na kupovinu tih namirnica, jer s druge strane naravno da stoje veliki trgovački lanci, globalizam, masovna proizvodnja pod vrlo upitnim uvjetima kvalitete špricanja,
zdravstvene ispravnosti. I baš zato treba dati prednost lokalnom i domaćem proizvodu, jer složili bi se mnogi, kupovinom hrane od lokalnih proizvođača potiče se opstanak sela i seljaka. Osim na ovaj način, grad Vukovar dodatno pomaže poljoprivrednicima s područja grada i to financiranjem opreme, marketinških aktivnosti i drugog koje si baš svaki poljoprivredni proizvođač ne može priuštiti. Tu smo isto taj fond povećali, on je negdje na 800.000 kuna za ovu godinu, podigli smo ga desetke puta u odnosu na ono što smo imali prije nekoliko godina i što smo zatekli. Non stop smo u komunikaciji sa poljoprivrednicima, trudimo se omogućiti im i na neki način pokriti im i troškove kupovine alata, mehanizacije, zaštitne opreme, košnica, marketinških aktivnosti, doista znači jednu vrlo širok obuhvat potpora, upravo kako bi evo na taj način pogurali ih dodatno u jednu situaciju u kojoj će moći proizvoditi kvalitetno, opskrbljivati građane sa kvalitetnim namirnicama i na kraju osigurati sebi egzistenciju i svojim obiteljima, naravno. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog vukovarskog mozaika. S vama smo ponovno točno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav.